To je jedna divna stvar koja je napravljena ovdje i čestitam. To je jedna ubava rabota koja je napravljena ovdje. Mu čestitam na Ministerstvo to za kultura za ovaj projekt. Na vistina čovečki i ubavo. Ne, zaminuvam za Skopje. Imam neko iz ostanoci, su mojte prijatelji. Dolgo ne sum bil, pa mora da gi vidam. A potom se vraćam nazad u Rijeka, kada što živam. A onda moram ići nazad za Rijeku, gdje živim sad. Molim?